Ali ovo je nedopustivo, takvi ljudi ne smiju biti u Hrvatskoj javnoj službi. Ne smiju. Dobro, znamo da nemate stvarne ovlasti, da ne možete izravno utjecati, ali ipak je li primjereno da predsjednik Republike traži utemničenje nekog... Apsolutno, kad se dva dana šuti o tome. Šta da šutimo o tome? Primjereno je, nužno je. Nema druge. Dakle, došla je voda do grla, kao i sa Bosnom i Hercegovinom. Došla je voda do grla. Slušam jučer i čitam kako je Grlić Radman razgovarao sa Blinkenom. To koliko je razgovarao i koliko ga ovaj slušao je veliko pitanje, ali čak i da ga je dobio ono na svadbu i da su se zapili zajedno i da je to bilo ono drugarsko veće između njih dvojica, a nije. Zašto tek sada? Zašto tek sada? Zašto se to nije dogodilo prije godinu dana? Zašto Blinken ne dolazi u Zagreb? Zato što zna da ima vladu koja će odraditi onako kako njima odgovara. Sa mnom ne mora razgovarati. Mene se zaobilazi, s čim nemam nikakav problem. A to pokazuje našu slabost. Zovite ga da se javi. Ne, ne, nemojte, pa ne radite za arenu. Mislim, dajte kako se to pitanje. Je li imate još pitanja? Dakle, to su jako ozbiljne stvari. Vi to svodite na nekakvu sprdačinu. Zašto sada ministar o tome razgovara sa Blinkenom? Zašto sada, ako uopće razgovara? Zašto sada tek dolazi Charles Michel, čovjek za kojeg radi 15 ljudi, ima ogromnu plaću i ne odlučuje ni o čemu? Trebala je doći Ursula von der Leyen, koja odlučuje o ponečemu, ali o ovome također ne, ali ajde, predsjednica komisije. Zašto ona tek nakon što je sve praktički izgubljeno? Ali nije izgubljeno. Kada bi hrvatski stav bio jasan, zajednički, koherentan, naprosto, gledajte, ne može dok ne riješite naš problem. On je dubok, tišti nas, organski nas rastura. Da ne ulazim više u razloge. Mislim, ono, Finska hoće u NATO i cijela Europa pada na koljena. Dajte nas bar saslušajte. Ne, ništa od toga. Primjer Turske vam je najbolji, dakle, da se s Turskom razgovaralo prije mjesec i pol dana. Donosimo važnu odluku. Dakle, širi se NATO i na Finsku i na Švedsku. To su države kraja Rusije. Turska ima poseban odnos sa Rusijom. To znamo, tako. Dakle, članica je NATO od prvog dana. Velika je zemlja, vojno je relevantna. Pa nije li to jedna od prvih adresa na koju se javiš i kažeš, gle, imamo situaciju, daj da, dakle, to radi, to bi napravila po meni, trebala napraviti i Švedska da se usude, i Finska, i SAD. Ne. Nego dolazimo do trenutka kada se otvara voda radosti, i onda se Turci jave i kažu, gledajte, ignorirate nas. Niko nas ništa nije pitao. Kako mi je to našem interesu ulazak Finske i Švedske u NATO? Šta mi dobijamo s tim u Ankari i Istanbulu? Drugo, ta Švedska nas kinji i vrijeđa već 20 godina. Ne ulazim u meritum. Ili tu Švedska u pravu ili nije. Ali to su posljedice pretenciozne i agresivne vanjske politike država koje uvijek udaraju preko svoje težine. Dakle, one su polusrednja, a žele se natjecati sa teškašima. Osim kad treba primiti udarac. Jer ovo je pitanje rata i mira. Ovo je pitanje glave. Dakle, meni je drago da je Švedska zadnji rat u trajanju od 2 tjedna i 4 dana imala 814. ili 15. protiv Norveške i prije toga vjerojatno u bici kod Poltave, gdje je Gustav izgubio Petra Velikog. Dakle, oni nemaju iskustva rata, pametno su politiku vodili 300 godina i sad hoće u NATO. Dakle, sad više nije problem Hrvatska. Je li problem što je u BiH zapravo Erdogan na suprotnoj strani nego što... Pa ja očekujem da Bakir i Komšo, dakle, kažu da Erdogan, kojeg slušaju više nego Tita, radi za Rusa. Jer to govore za mene. Ja sam agent GRU-a. Znate što je GRU? Dakle, to je glavno obavještajna uprava ruske vojske. Svaki ruski špijun zna što je. Glavno je razvidivateljno upravljenje. To je to, dakle, ja sam njihov djelatnik. A sad je to i turski predsjednik. Vidite kako ne održi opozicija gospodina Komšića i gospodina Izetbegovića. Dakle, oni super surađuju sa Ankarom, ali to Ankara radi isto što i ja. Ili bar pokušava napraviti. I to direktno udara na Finca, ja indirektno. Ja da bih zaštitio svoje, ono što mi je važno, do čega mi je stalo, na što me zakon, ustav, moral, tradicija, povijest, a nisam vjernik. Još da je i to. Obvezuju, to je prorusko djelovanje. To je prohrvatsko djelovanje i moje pitanje za kraj glasi što će se Hrvatskoj dogoditi? Što bi se Hrvatskoj dogodilo, nažal, kada bismo Andrej Plenković i ja zauzeli ovakav stav? Hrvatskoj, ne njemu. Jer on ako pisne,
on gubi mogućnost da bude visoki predstavnik za vanjsku politiku. To je na jako dugačkom štapu, to je bezvezna funkcija, ali je, znaš, ono, dobro izgleda na zidu, ne? Dakle, ili da bude ovo što je sad Charles Michel, to je ambicija. Dakle, to mogu samo krotki dobiti. Biti običan član komisije, pa to je i mađarski predstavnik koji se ponaša više kao Orbanov čovjek, a ne kao čovjek komisije. Dakle, to može dobiti svako. Duroka Šuvica, ja prije 8 godina. To je otvoreno, jer smo članica, dakle. Međutim, on hoće posebno, dakle, on ima svoje planove. I plaćamo cijenu svim iza to. I ja znam da šta prirodno rezoniraju i želuca HDZ-ovci, 90% njih, naprosto znam. Ne moram ni razgovarati s njima da bi znao. Evo sad su se danas opet pojavili ovdje, interesantno, nema više boje. Došao župan.